tako velikom broju. Što reći, preponosan naravno na ono sve što je zapravo Marin Čilić postigla, četvrta generacija stipendista. Iz godine u godinu sve više prijava, sve teži put odabrati najbolje i to je ono što nas čini stvarno sretnima, ponosnima, što ste vi mladi stipendisti, što pokazujete svoju strast i ljubav prema onome čime se bavite, bilo to sport ili glazba, i obasjavate naše društvo i samim time ste primjer da budemo i mi sami najbolje verzije sebe. U natjecanju u Zagrebu te na međunarodnom muzičkom natjecanju. A uz to je odlično učenje. Ljubav prema tamo gdje prenio moj otac, kojeg je često slušao kod kuće, a manjak samopouzdanja i strah koji je nekada osjećala polako je nestao dok je stajala za manjicu. Osim što je sviranje i vježbanje silno ispunjavalo, Lucija je jako napredovala. Stipendistima. Prve godine kad je i sami event krenuo, kad je sami projekt krenuo, bili smo samo koncentrirani na tu prvu godinu, nismo uopće gledali unaprijed, ali evo, tijekom tog cijelog puta upoznali smo jako puno prijatelja, donatora, jako puno sponzora koji su nam olakšali i omogućili ovaj put da dođemo do četvrte generacije. Na neki način to je kontinuitet rezultata od prošle sezone, sjajno zatvaranje sezone, također Davis Cup, dva polufinala prije Australian Opena, sjajni nastupi. Pa evo, mi smo bili dolje dok se naravno sve to odvijalo iz perspektive moje i naravno jako puno drugih igrača. Jednostavno je fascinantno da se to dogodilo, pogotovo nekome kao što je on i koji je bio dugi niz godina u vrhu tenisa, također pomagao jako puno različitih akcija u Australiji, da se to nije riješilo prije ili bolje i ovako je cijeli svijet uperio oči u to i na kraju je ostala jedna velika mrlja za sami tenis, a također i za Australiju, Australian Open i na kraju je povuklo sve jako, jako negativne komentare, tako da naravno žalim za tim što se dogodilo i njemu. I evo, vidjet ćemo što će, naravno, ostatak sezone donijeti. Pa, kao prvo, nedopustiva da se dogodi na takav način da čovjek dođe u Australiju i da prođe kroz tu kalvariju. To se ili moralo riješiti ranije ili se moralo riješiti na bolji način kad je on već došao dolje, jer nije on bilo tko. Novak je tu veliko lice tenisa i najveći, jedno od najvećih lica tenisa posljednjih 10-15 godina i ono što je napravio tijekom karijere, da se odnosi prema njemu na takav način, to je zbilja katastrofalno, ne samo za njega, nego za cijeli tenis i za samu sliku Australije i Australian Open. Tako da, evo, vidjet ćemo što će ostatak sezone donijeti, kakva će biti pravila, svaka država ima neke svoje regulative, ali zasigurno taj početak sezone za tenis nije bio najsjajniji.